ovih par radnih dana, kako sam ja imenovan, radili smo analizu ovih naših odluka sa zahtjevom prema vijeću za vodne usluge za promjenu cijene vode i ustanovili smo određenu količinu nepravilnosti i evo, donijeli smo odluku da se stave te odluke izvan snage, što za posljedicu ima da neće biti povećanje cijene vode od 1.3. ove godine. Pokrenut ćemo nove postupke sa velikim naglaskom naravno na preciznost provođenja postupaka i očekujemo kad nam vijeće za vodne usluge odobri da se onda desi postupak podizanja cijene vode. O kakvim se nepravilnostima radi? Pa bilo je neke matematičke nepravilnosti, neke vezane uz rokove, ali to je sada iza nas odluka da se ide ponovo, svakako idemo u cijenu, u novu cijenu, ali evo za sada će ostati stara cijena vode. Taj nedostatak, kontinuirani nedostatak od novca, 12 godina se, 10 godina se nije mijenjala cijena, zadnja izmjena bila 2012. Uspjet ćemo mi preživjeti, ali veći zamah u održavanju i smanjenju gubitaka očekujemo kroz povećanje cijene i ta sredstva koja ćemo namaknuti. Na čemu ćete štediti? Štedit ćemo na režijskom osoblju, koje su već u nekim postupcima i skidane su cijene. Smanjen je broj djelatnika, zanemaren je broj djelatnika u održavanju. Napravit ćemo optimalizaciju održavanja, smanjit ćemo preko vremene sate, optimizirati time očekujemo da ćemo... Dakle, umjesto poskupljenja otkaza. Ne, otkazi su se već u nekoj fazi, ali to je vezano za režijsko osoblje. Radit će se nove matematike u suradnji sa vijećem za vodne usluge koji imaju neke svoje parametre i